i za čisti, pravi umjetnički potez, čiste boje, evo što možete vidjeti i što se najčešće može vidjeti u ovim njihovim slikama. Slikanjem se bavio od ranog djetinjstva, a njegovo opredjeljenje, već sam kad ranije rekao, bio je život za likovnu umjetnost, ali opredjelio se za život od likovne umjetnosti. Na tomu je pokušavao ustrajati do svoje smrti. Želio je dokazati da se od umjetnosti bi trebalo moći živjeti. Koliko je o tomu uspio, evo o tomu govore njegova djela. Inspiriran je muzikom Bacha, Verdija i Beethovena i inspiracijom upravo te muzike nastala su ova njegova djela koja su ovdje iza nas. I ta djela najčešće govore upravo o toj veličini njegovog rada, apstraktni ciklusi koji su za njega bili jedno posebno djelo. Njegov je rad naprasno zaustavljen, ali njegove slike su ostale kao trajni trak neprestanog stvaranja umjetničke duše, koja nije sputana lancima ovozemaljske stvarnosti. I stvarno je bio takav. Pokušavao je stvarati i pokušavao je u svojem stvaranju doprinesti boljitku svih nas. I kad je razgovarao sa mladim umjetnicima i kad im je davao snagu da i oni opstaju, da oni rade, najčešće im je pružao ruku, najčešće im je rekao radite, radite puno i pokušajte u svojem radu nadmašiti vašeg učitelja. Mnogi mladi umjetnici danas iza sebe mogu reći da su učili na Franjinom primjeru. I možda je ono što sam napisao ovdje u tim svojim materijalima kad smo pripremali ovu izložbu, ono što smo rekli, u trenutku poteza kistom svaki će takvi mladi umjetnik negdje u dubini duše zapitati se i proletjet će mu ta misao, zar danas nije ovdje. A zapravo on je danas ovdje i ovdje ga vidite u njegovim slikama, najviše se vidi, najviše je on tu kada znamo šta je radio, kada znamo da je njegov potez bio čist, jasan, kristalno jasan i vodio nas je nekakvim putem. Pa evo u tom duhu, u duhu njegovog stvaranja, ja još ne otvaram izložbu. Želio bi da vam u ovom momentu, kao što je on pružio mogućnost mladim umjetnicima da se dokažu, da pokažu i pokazao im je, rekao na koji način može raditi, ja bih vam najavio jedan mali kratak program. I ovdje u našem, evo, sa nama je jedna mlada umjetnica, kantautorica, koja će vam se danas predstaviti. O njoj isto ne treba puno govoriti. Dosta je radila, to je Lea Štrajc, učenica drugog razreda gimnazije i ona će vam sama predstaviti šta će izvesti. Izvolite.